Dobro jutro iz Osijeka, u kojem, kako saznajemo, noć je protekla relativno mirno, ni policija ni vatrogasci nisu imali intervencije, nekada tako je ostane i dalje. A mi se javljamo s Osječke promenade, točnije sa šetnice, koja bi uskoro trebala povezivati gornji i donji dio grada. Riječ je o projektu koji bi trebao, dakle, povezivati grad putem ove šetnice, od cestovnog mosta do ulice Zeleno polje. Tomu se uistinu veselimo, budući znamo da svi Osječani pa i ostali vole šetati ovom šetnicom, pa tako i mi. A ako sljedećih dana trebate hitno negdje otputovati i nemate putovnicu, odnedavno ju župom možete napraviti i u svim ostalim policijskim upravama MUP-a. Za sada je ta mogućnost postojala samo u Zagrebu, no evo novost je da to možete napraviti i ovdje gdje god da se nalazite. Toliko za sada, mi putujemo dalje uz Lišće, družit ćemo se u nastavku emisije s jednim osjećajnim umjetnikom. Vidimo se kroz nekih sat vremena, a do tada lijep pozdrav. Dobro jutro iz Osječkog perivoja Kralja Tomislava. Ako ste protekli vikend doći ovdje u ovaj Osječki park i sudjelovati u izložbi Grabljanje lišća, pokušat ćemo vam približiti barem dijelić umjetničkog stvaralaštva poznatog osječkog umjetnika Nikola, kojemu želim dobro jutro. Dobro jutro. Evo vidimo, kugle su ovdje, kugle od lišća, okolo jesenski plodovi. Što nam trenutno stvarate? Pa evo, pakiramo ovo u ovako jedne oble paketiće i onda ih ponovo vraćam na tabla. Što znače kugle? Kugla simbolizira cjelovito. Ovaj naočigled apsurdan čin vraćanja na stable zapravo ukazuje na cikličnost vremena i tog lišća koji istrune pa ponovo daje snagu za novi rast. Pratili smo vas na festivalu Slame, pratili smo izložbu Grabljanje lišća. Odmjerenost i okrenutost isključivo prema prirodi. Priroda je oduvijek bila najveća inspiracija, a meni je nekako u ovom dobu tehnologizacije i alijenacije čovjeka nekako mi je baš drago da u prirode sam našao zapravo sebi posla vani, evo prateći sav taj ciklus godišnjih doba, tako da bitno je otići u prirodu i družiti se s njom. Različiti ste potpuno od ostalih umjetnika, ono što vas još čini drugačijim jeste da vi u biti nemate svoj prostor, svoj atelje, nego radite isključivo vani. Jesam li u pravu? Pa, u biti imao sam nedavno, prije nekoliko mjeseci, ostao bez ateljeja i u procesu sam traženja novog prostora za rad. Ali evo, sad u ovom okolnosti sam prinuđen zapravo isključivo raditi vani, što mi je s jedne strane, ali volio bih ipak da imam i opciju za unutra. Vidjeli smo ljeto, godišnje doba, bila je tu slama, evo jesen, lišće i grabljenje lišća. Što nam pripremate za zimu, budući da ste vezani za godišnje doba? Naravno, skulpture od snijega. Znači, od 2009. kad sam bio u Kanadi, pokušavam to raditi u svojoj domovini, zapravo u Osijeku. A ove godine, da ne ovisim zapravo padali nam ili neću u dovoljnoj mjeri u Osijeku, namjeravam početi sa radionicom snježne skulpture i u gradu u Gorskom Kotaru. Hoće li biti izložene možda i ovdje u Osijeku, barem nakratko? Svakako ja bih radio i u Osijeku, bude li bilo snijega. E sad. Ništa, evo Nikola, hvala lijepo. Evo, mi se isto veselimo zimi i zbog snijega, ali i upravo i zbog ovakvih iznenađenja koje nam Nikola redovito priređuje. Bilo bi to sve, evo, iz Osijeka. Doviđenja.